Najavljujemo zagorsku svadbu i rokovo u Veselom Kumrovcu. Pepeljuga Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade očarala Hvar i okolicu. Studenti desetak zemalja zajedno na edukativnoj radionici u Samoboru. Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Zanimljiv i bogat program očekuje sve koji vikend odluče provesti u Kumrovcu. Tamo se, kao i svake godine, tradicionalno obilježava Dan Svetog Roka, zaštitnika mjesta. Iako je najpoznatiji kao rodno mjesto maršala Tita, u koje svake godine tisuće izletnika dolaze obilježiti nekadašnji dan mladosti, Kumrovec ima i druga atraktivna događanja. Jedno od njih je i rokovo, kad se u muzeju Staro Selo slavi Dan zaštitnika mjesta. 28. je Rokovska nedjelja, tradicionalno proštenje. Sveti Rok je zaštitnik općine Kumrovec. I tim povodom tradicionalno se održavaju zabavni programi. Zahvaljujući brojnim udrugama i kulturno-umjetničkim društvima, Staro Selo će se na jedan dan vratiti u prošlost, pa će posjetitelji moći vidjeti kako se nekoć živjelo na zagorskim brežuljcima. Posebno će zanimljiv biti prikaz nekadašnje zagorske svadbe, kojom se želi očuvati tradicijska kulturna baština Hrvatskog Zagorja. Možemo reći da će svi koji će se u to vrijeme nalaziti na prostoru muzeja moći se upoznati sa spremanjem mladenca i njegovim odlaskom iz kuće, vidjeti kako ga se dočekuje u domu mladenke, moći će se upoznati sa tradicijskim svadbenim pjesmama i napjevima i naravno moći će vidjeti kako je zapravo izgledalo svadbeno veselje u skromnom tradicijskom zagorskom domu. Inače, Kumrovec već neko vrijeme bilježi porast broja posjetitelja, što je dokaz da kontinentalni krajevi itekako imaju što za ponuditi. Mi bilježimo sve veći broj turista koji zapravo žele određene animacijske programe, programe doživljaja, što svakako zagorska svadba jest jedan od njih. A s druge strane, nama kao muzeju cilj je očuvanje nematerijalne kulturne baštine i određena etnografska istraživanja koje provodimo na terenu, tako da zasigurno postoji interes i očekujemo zaista interesantan broj posjetitelja. Mi jesmo destinacija koja promovira kulturni turizam, ruralni turizam, imamo sve više OPG-ova koji se bave turizmom. Dakle, za jednu široki krug posjetitelja, ja sam uvjeren, mi smo dobro odredište za doći. Statističke podaci su na našoj strani, razvoj kontinentalni turizam raste i vjerujem da ćemo iz godine u godinu postizati sve bolje rezultate jer imamo i što pokazati. Nakon kulturno-umjetničkog programa održat će se i velika vatrogasna zabava, a sva prikupljena sredstva koristit će se za unapređenje rada i opreme DVD-a Kumrovec. Glumci Zaprešićkog kazališta za djecu i mlade ljeto su iskoristili za posjet Hvaru, gdje ih je kao i svake godine ugostio Kristijan Ugrina. Izvodili su omiljenu predstavu Pepeljuga koja je razveselila mnogobrojne posjetitelje. Mali zaprešićki glumci imali su priliku sudjelovati na festivalu dječjeg stvaralaštva glumca Kristijana Ugrine pod nazivom Mali grad glumca. S predstavom Pepeljuga gostovali su na Hvaru u Starom gradu, Vrbovski, Jelsi, Gradu Hvaru i Bolu na Braču. Ima jako raznovrsan program koji provodi kroz cijelo ljeto. I Kiki me već kad sam krenula sa dramskom prije ono 6 godina, još u školi Ljudevita Gaja, rekao je kao pa ako hoće da mogu doći na Hvar, odigrati predstavu s djecom. I tako je eto krenula kao ideja i onda kad smo naravno krenuli raditi predstave sve skupa, prve godine smo, dakle prije 5 godina, odlučili doći sa predstavom Basne su slasne na Hvar. I Kiki nama tamo, znači nema neke velike mogućnosti, znači nije to neki festival na kojem on ima mogućnosti nas ugostiti skroz 10 dana, ali imam znači po povoljnim cijenama osigura smještaj u Starom gradu. Osim malih glumaca, u nastupima je uživala publika, ali i polaznici radionica. Sve predstave su bile prepune. Dakle, stvarno su sad već i znaju da dolazi Zaprešić, smo već 5. godinu i znaju da dolazimo sa jako kvalitetnim predstavama. I tako da su nam predstave pune. I ne samo to, nego sad Kikijevi klinci, znači ovi koji su sad kod njega na radionicu, odmah kad smo mi odigrali predstave, naravno da su nas pratili na svih 5 naših lokacija,
rekli su Kiki, mi želimo raditi Pepeljugu, tako da oni će sad za završnu svoju predstavu raditi Pepeljugu isto. Znači ovo sad što će imati za par dana Kiki završnu svoju neku izvedbu, tako da i oni rade sad Pepeljugu, inspirirani nama. ZKDM u sljedećih nekoliko mjeseci priprema čak 3 predstave. Šumu Sriborovu, anoreksičarku i inačicu knjige Kod kuće je najgore, za novu godinu je najgore. Projekt Moving Youth u organizaciji Udruge Pozitiva iz Samobora okupila je mlade ljude iz 10 zemalja svijeta kako bi s njima kroz međunarodni trening popularizirala sportske aktivnosti. Pozitiva, udruga za održivi razvoj, organizirala je trening za osobe koje rade s mladima, a sve s ciljem popularizacije sporta. U 8 dana koliko je trajao projekt, međunarodni sudionici upoznavali su se sa situacijama u sportu u drugim državama i sudjelovali u kreativnim radionicama. To su radionice kako educirati mlade kroz sport. Znači, to mogu biti team building, to mogu biti obična radionica, to može biti bilo šta, znači kako koristiti taj sport u neformalnoj edukaciji mladih. I do kojih zaključaka ste došli, kako koristiti sport? Pa došli smo do zaključka da je sport u svakom slučaju jako dobar element u učenju, zato što potreban je svim mladima, te fizička aktivnost je jako bitna i zato mislim da će ove radionice koje su sudionici kreirali da će biti jako korisne i da će se provoditi jako dobro u lokalnim zajednicama. Projektom se nastojalo kroz sportske aktivnosti poput nogometa, atletike i plesa doći do zaključaka o tome kako sport utječe na mlade ljude. We did go to gym to play football and we learned how to use football, how to maybe think of some activities including a ball or football to like educate people, and then we went to the athletic stadium or the track where we did again some exercise like using a different kind of sport, so athletics, and so we did these activities in the morning, and then in the afternoon we had to develop our own projects and then present it in front of the others, so we had to create you know, some more like trying to do like it as interesting as possible. Na temelju tih zaključaka dizajnirali su aktivnosti koje će pokušati implementirati u svoju lokalnu zajednicu. We tried on like with among ourselves, so we actually could see that it did work well, and now we can see like what is good and what is not so good, and take it back home like with this experience we gain here. Jedan od ciljeva projekta bio je i upoznavanje s drugim kulturama. Tako je svatko od sudionika imao priliku predstaviti posebnost svoje kroz interkulturalne večeri. Enjoyed we did to the culture nights, so each country presented their you know, presented themselves and presented their habits and their culture, their food, and then we could have kind of like in Samobor we could have tasted other cultures as well. Sudionici su imali prilike i upoznati grad Samobor. Naime, organizatori su ih vodili u obilazak te im ispričali povijesnu priču ovog staroga grada. Večer je prošla bez jedne prometne nesreće, što je rijedak slučaj, no zabilježene su 2 krađe, kažu iz policije. Evo, protekla 24 sata na poslovnom području policijske postaje Zaprišić, izvojit ćemo sljedeće događaje. Jedan relativno miran dan bez prometnih nesreća. Od kaznenih djela bilježimo jednu krađu bicikla u Zaprišiću iz jedne stambene zgrade i bilježimo jednu krađu artikla u jednom trgovačkom centru. To je bilo to od policijske postaje Zaprišić. Još jednom hvala na pozornosti, dragi gledatelji. Ne propustite priče iz Zaprišića i okolice niti sutra u isto vrijeme. Doviđenja.